Kako ne provesti dan na novom kontinentu kad si cura iz Zagreba koja ne voli hodanje i nije jela brunch 6 mjeseci? Idemo sad do našeg šefa koji je na jednoj plaži koja ima bazen i poslao nam je sliku da je fakat super. Gotovi smo sa shoppingom, Elliot si je nabavio leće, hopefully, za sljedećih mjesec dana, da može vidjeti čovjek. Teraz ne smijemo nastupati šovove s naočalama, tako da čovjek ne bi ništa vidio na stage-u. Ovo je video iz dana kad smo bili u Australiji. Do sad smo na ovom svjetskom putovanju prošli Aziju i evo sad Australiju. I bili presretni da smo otkrili novi kontinent. Vrijeme je bilo oko Božića, a imali smo samo jedan dan u Australiji. I to je bilo dovoljno da me potpuno osvoji. Poželjeli smo se branča i eggs benedikta, tako da smo sjeli u neki brunch place. Ja sam kupila neke stvari u trgovini za nekih 50 eura, dolara, ne znam čega. Nosim bikini za svaki slučaj, zato što ne znamo da li ćemo se ubaciti u more ili ne. Eliotu su hitno trebale leće, tako da čekamo sad appointment za leće, iako je ovo jedan jedini dan koji imamo u Australiji i želimo uživati. Tako da, eto, pokušavamo. A kasnije drill na brodu. Drillovi su sigurnosne vježbe na brodu i uvijek se poklope u najgorem trenutku, u najgoroj luci, odnosno u najboljoj luci. Kako da nas namjerno žele natjerati da se moramo vratiti na brod u 5 popodne. Stigla nazad u sobu, sad tuš i drill. Budući da se par dana nisam čula sa obitelji iz Hrvatske, odlučila sam nakon drila nazvati ih i to nisam jedino ja imala na umu. Svi su zvali svoje obitelji. I završili smo, pogodite gdje, u McDonald'su u Australiji. Još jednom smo se kupali, bili na koktelčićima, bilo baš super i sad smo ogladnili, ali imamo još pol sata vratiti se na brod, tako da nemamo baš dugo vremena za jest nešto, tako da uzimamo McDonald's za van i sješćemo vani na travi. Iako smo stvarno puno hodali, što meni nije idealna ideja, stigli smo se u Australiju vratiti na naš ploveći dom. A gdje biste vi htjeli otputovati brodom? Pišite mi u komentarima!